U ostatku ovog izdanja magazina Plus donosimo izvještaj iz Općinske nogometne lige Visokog, završenoj Mektepskoj ligi u Visokom, te izvještaj i o školi fudbala Centrosport Visoko. Već tradicionalno je postalo da se desi prekid jedne od utakmica Općinske nogometne lige Visoko. U 16. kolu odigranom minulog vikenda prekinut je susret u Topuzovom polju Bratstvo Kralupi. U odigranim susretima postignuti su sljedeći rezultati. 7. april Porječani 2:2, Uskok Gračanica 0:0, Sloboda Zmaj 3:2, Liješeva Ljiljan 2:0, Dijamant Visoko 1:0 i Goduša Rosulje 9:0. Liješeva na liderskoj poziciji Općinske nogometne lige Visoko ima 45 bodova iz 16 susreta. 13 bodova manje imaju Zanatlije, odnosno Visoko na drugom mjestu. Zmaj na trećem mjestu uknjižio je 31 bod, Bratstvo 28, 7. april 27, Gračanica 26, Uskok 23, Sloboda 21. Porječani na 9. mjestu imaju 18 bodova, bod manje Ljiljan, a Goduša 15. Dijamant na 12. mjestu uknjižio je 12 bodova. Predposljednji Kralupi 11, a posljednje Rosulje samo 9 osvojenih bodova. Parovi 17. kola Općinske nogometne lige Visoko su Goduša Bratstvo, Rosulje Dijamant, Visoko Liješeva, Ljiljan Sloboda, Zmaj Uskok, Gračanica 7. april i Porječani Kralupi.